Poštovani gledatelji, dobrovevečer. Pred Uskrsno je vrijeme, u velikom smo tjednu u kojem katolici štuju muku i patnju onoga za kojeg vjeruju da je bio najveći koji je živio. Međutim, pitanje odnosu patnje koju čovjek proživljava i nade u budućnost imanentna su i vjernicima i ateistima. A mnogima se godina koju smo ostavili za sobom i u kojoj smo se suočili sa smrtonosnom pandemijom i razarajućim potresom čini kao jedna velika kalvarija kojoj se ne nazire kraj. Je li vrijeme koje živimo kazna ili prilika i kako nakon svega vratiti nadu, razgovaramo s velečasnim Domagojem Matoševićem, rektorom Hrvatskog nacionalnog svetišta Marije Božje Bistričke. Velečasni, hvaljen Isus i Marija, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i vama i pozdrav svim poštovanim gledateljima. Evo, iza nas je jedna teška godina. Mnogi su se suočili sa gubicima bližnjim, neki su ostali bez posla, u međuvremenu potres. Mnogi se pitaju, je li nas Bog zaboravio? Gdje je Bog u tim teškim vremenima? Pa da, temeljno je zapravo ljudsko pitanje. Kada se dogodi nešto teško, kada se čovjek suoči s nekom krizom, gdje je Bog kad boli ili gdje je Bog kad čovjek pati? Ja mislim da je sasvim normalno da se čovjek postavlja ta pitanja. Bilo bi nenormalno i nije to zapravo ni vjera kad bi rekli pa nema veze, mi to sve prihvaćamo, Bog je uz nas, sve će biti u redu. Normalno je da se malo i zapitamo u takvim teškim situacijama. Evo i sami ste rekli, veliki je tjedan, na veliki petak ćemo razmišljati o tome. I sam Isus je imao neku svoju borbu, muku. Sjetimo se one njegove molitve na Maslinskoj gori u Getsemanskom vrtu, kada je sam rekao jednom trenutku ono, oče, ako je moguće, neka mi mojđe ova čaša, ali neka ne bude moja, nego tvoja volja. Znači, sam Isus se borio i njemu nije bilo jednostavno. Prema tome, svaki čovjek se bori, svaki čovjek traži odgovor na ta temeljna pitanja. Ali možda najkršćanskiji odgovor na to pitanje, mada možda pomalo plastičan, bio bi da je Bog s nama u našoj boli. Nije nas napustio. Bog je s nama u našoj boli. Kao majka, kad se dijete razboli, i teško je, ali majka je u svoje dijete. Međutim, evo, taj poredak, to što se sve na svijetu događa, ta tiranija, pa ta pandemija, pa onda potres. Ljudi se pitaju kakav je to poredak u kom se takav kaos događa. Dovode recimo to, neki kažu da su takve stvari Božja kazna. Vjerujete li vi u Boga koji kažnjava? Dobro, to je isto drugo pitanje koje se namiče. Obično kad nam nešto loše ide u životu, mi se pitamo jesmo li pogriješili? Je li ovo možda kazna za neki moj pogrešan život? Mislim da tu trebamo definirati dva pojma. Prvi je zapravo pojam grijeha. Jer ako nas Bog kažnjava, obično nas kažnjava zbog nečega što nismo dobro učinili, je li tako? U teološkom smislu to se zove grijeh. E sad, mi kad kažemo grijeh, kad bi ja vas pitao, kad čujete pojam grijeh, što odmah, na što pomislite? Ja vjerujem, dobro, neću vas sad, nije ispovjed, emisija je, ali obično mi ljudi kad kažemo riječ grijeh, pomislimo, ne znam, krao sam, lagao sam, prevario sam, bludničio sam, bio sam loš, drogirao sam se, nemam pojma. Znači, pomislimo na neke grešne čine. Ali jako zanimljivo. U Novom Zavjetu grijeh dolazi od jedne grčke riječi hamartija. E što znači hamartija? Hamartija zapravo dolazi iz umijeća gađanja lukom i strijelom i opisuje onaj trenutak kada neki strijelac uzme strijelu, stavi je u luk, napne luk, odapne strijelu i strijela promaši. Ne pogodi cilj, nego promaši. I taj trenutak promašaja za Bibliju, za Božju riječ, je zapravo grijeh. Kako je to lijepo. Kako je to simbolika interesantna. Simbolika je zapravo što zapravo Bog kao da nam onda ne kaže, mi kad pomislimo grijeh, odmah mislimo nešto smo loše učinili, a Božja riječ kaže ne, promašio si. Možda si propustio učiniti dobro. Upravo to. Stvoren si da dođeš do cilja. Stvoren si, imaš prekrasne talente da se ostvariš. A ovo što si sad napravio, udaljava te od cilja. E sad, radosna vijest u tome je što jednom kad se strijela stavi u luk i odapne, ili će pogoditi cilj, ili će promašiti. Ona se ne može vratiti. A čovjek se može vratiti. I zato na grčkom metanoja obraćenje zapravo znači povratak. Isusova prva riječ u evanđelju je bila približilo se kraljevstvo nebesko,
obratite se i vjerujte evanđelju. Drugim riječima, vratite se. Ako si slučajno promašio svoj cilj, vrati se. I zato razmišljati o Božjoj kazni nije kršćanski. To nema veze sa kršćanskom teologijom. Jer nas Bog ne kažnjava zbog naših grijeha. Grijeh nas kazni. Kad mi učimo nešto dobro, mi trpimo zbog toga. Što to je naša na kraju krajeva slobodna volja. Upravo to. Bog nas u slobodi, jer nas je stvorio slobodno, pozivamo da se vratimo. Vrati se. I to je zapravo ljepota čovjeka, što se uvijek može promijeniti, uvijek se može vratiti. Nikada nije kasno. E to je zapravo bit biblijske poruke. Ne Bog koji kažnjava, nego Bog koji me poziva na povratak. Zanimljiva je priča o tome zašto je kip Majke Bože Bistričke crn, zapravo taman. To je vrlo interesantna priča. Postoje takvi kipovi diljem svijeta, međutim ovaj Bistrički je isto interesantan. Imate nekoliko tumačenja. Da. Većina naših hodočasnika drži da je naš kip Majke Božje Bistričke crn iz razloga jednog velikog požara koji se dogodio. Našu baziliku u Mariji Bistrici je proširavao i izgrađivao Hermann Bolle, poznati dakle zagrebački arhitekt između 1880. i 1882. I tada je zapravo izbio jedan veliki požar u kojem je izgorio potpuno interijer, dakle unutrašnjost crkve, samo je netaknut ostao središnji oltar i drveni kip Majke Božje Bistričke. Zanimljivo je datum kada je to bilo, 14. kolovoza, a mi katolici 15. kolovoza slavimo blagdan Velike Gospe, uznesenje Blažene Djevice Marije na nebo. I to je nekako za nas vjernika ono isto jedno, ajmo reći, jedan znak, jedno čudo da evo, kip nije izgorio, nego je ostao tu prisutan. I iz tog razloga mnogi možda hodočasnici misle da je tada kip potamnio ili nagorio ili izgorio, ali nije to baš potpuno točno. Naš drveni kip Majke Božje Bistričke možemo ga svrstati u te kipove ili slike takozvane Madone Nere, crne gospe. Na puno mjesta u Europi imamo crnu gospu, ne znam, gospa u Loretu je crne boje, gospa Čestahovska u Poljskoj je crne boje, gospa u Barceloni u njihovom svetištu također je crne boje. Očigledno su kršćanski umjetnici u tom vremenu iz nekog razloga željeli Mariju prikazivati u crnoj boji. Ja sam malo čitao o tome i negdje došao sam do nekoliko odgovora na to pitanje. Prva stvar je zapravo željeli su naglasiti Marijinu unutarnju ljepotu. Dakle, željeli su da kad vjernici dođu, razmatraju, mole se u marijinskim svetištima, nekako prodru u dubinu Marijinog života, da se ne zadrže samo na onom izvanjskom. Inače, mi ljudi, jel tako, vrlo često zaustavimo se na onima što je izvanjskom. A duhovnost je potrebita zapravo da uđemo unutrinu te Marijine vjere, predanja. Druga stvar je, ta crna gospa je gospa sućuti, je li tako? Crna boja je ponekad i boja žalosti. U marijanska svetišta u svetišta inače dolaze ljudi kada im je nešto teško, kada su veliki problemi. Mi sada vidimo jako puno nam ljudi dolaze koji imaju potrebu molitve za zdravlje. Mnogima su njihovi najbliži u bolnici na intenzivnom liječenju. Neki od njih su na respiratoru. Jako puno imamo tih potreba da se mole na te nakane. I kao da se želi tom bojom reći Marija vas razumije. U principu kad patimo ne treba nam previše nekih ispraznih riječi. Potrebno nam je da neko bude uz nas, ono, da znamo da nas neko ljubi. To je druga stvar. A treća stvar možda meni najljepša. Prije dolaska kršćanstva u grčkoj i rimskoj religiji znamo da su oni imali jako puno različitih božanstava. Između ostalog su imali i božicu plodnosti, Demetru i Zidu. I te božice plodnosti su se uvijek oslikavale u crnoj boji. Zašto crnoj boji? Zato što je najplodnija zemlja crne boje. I meni je to jako lijepo, jer kršćanski umjetnici nisu prezreli tu sliku, nisu odbacili kao nešto. Ne znam, sotonski, nešto što nije dobro, nego su je inkulturirali. Zapravo su željeli reći, postoji jedna žena koja je jako plodna, koja je dopustila da sjeme Božje riječi padne u njezin život i da donese veliki rod. To je sam naš gospodin Isus iz Nazareta, ali na taj način Marija postaje slika svakog od nas. Svi smo mi jedna dobra zemlja i možemo dopustiti da Bog posije dobro sjeme u našem životu i da budemo plodonosni. Vrlo, vrlo lijepe su sve te priče zapravo i poučne.
Predlažem da sada pogledamo jedan kratki životopis koji je pripremila naša kolegica Sanja Čeliković, pa ćemo nastaviti razgovor. Domagoj, u najkraćim crtama, D kao duboki duhovan, O kao okruglast, voli papat koji i ja, M kao Mio, uvijek se smije i Kraljeviću i Prosjaku, A kao aktivan, zato on puno bolje izgleda od mene, dakle jer je stalno aktivan i voli trenirat, G kao golman, znate da je bio rukometni golman, i G možda kao ganutljiv, jer njegove propovjedi me u isto vrijeme znaju i ganut i nasmijat. To je stvarno rijetki talent. Doma G, O, opet okruglast, jel, kad se zapusti, kad papa sa mnom, i J, jako ga volim. Volim ga kao prijatelja i vjerujem da tu nisam jedini i teško. On je takva osoba koja je teško ne voljena. Što reći o njemu nego da je toliko pouzdan, toliko drag. On je za mene jedan dakle, vrhunski autoritet, dakle, moralan, dakle, intelektualan. Domagojeva tajna uspjeha čini mi se da leži u tome što je spojio bosanske gene, dakle duhovitost i neposrednost prema ljudima, sa odrastanjem u Trnju, ali vjerojatno bilo i trnova po putu, dakle ima taj neki kvartovski šarm. I još kad na to stavite duhovnost, onda stvarno dobivate jednu prekrasnu mješavinu našeg Domagoja, dakle koji je prema svim ljudima iskren, neposredan i sve ljude gleda jednako. On je poput hostije koji sebe daje na oltaru. On je baš ono alter Christus i zato svugdje gdje dođe ljudi ga toliko vole, jer ljudi to osjete. Čovjek to ne može glumiti nekakvu priču ako on to u sebi nema. Najrađe plako zbog svih tih divnih ljudi koji su se trudili. Ovaj susret ne može organizirati samo jedna organizacija. Ovaj susret ne može organizirati neka hijerarhija. Ovaj susret može organizirati samo čovjek, ljudi, zajednica, ljubav. I to se dogodilo. Puta i zajedno putovali i s mladima i on je uvijek tu kad ovaj treba. Za Domaga Velečasnog Natoševića mogu reći to da će on zaista uvijek dati svog sebe i to dakle bezrezervno. I to da ljudi zaista ovaj, budu privučeni Kristu, da to nije nekako suhoparno štivo, nego da je ovaj Krist i dan danas živ. Kako vidim Domagoja za 10 godina, to je teško pitanje. Mogao bi biti odličan rukometni trener, jer je bio golman. Mogao bi biti gradonačelnik, zato što se jednako dobro odnosi sa svim ljudima i zapravo svakom čovjeku gleda dobro. Znači, bio bi dobar. Gledao bi više interese, a ne svoje osobne. I mogao bi biti papa.
To isto ne bi bilo loše. Mogu bi se pohvaliti da sam poznavao i da poznajem jednog papu. Domagoje, šta čekaš? Evo, vidjeli smo vaše prijatelje. Jedan od njih je i naš televizijski genijalac Robert Knjaz. S njim ste dugogodišnji prijatelj. Da, baš smo se upoznali u jednom projektu za mlade. Ja sam jednom prilikom ga zamolio da nešto snimimo, napravimo neki film. On se odazvao, to je rado volonterski napravio. I onda su nas evo nekako povezale neke zajedničke stvari. Uh-huh. Nogomet, hakl, društvo. I tako spontano je krenulo neko druženje evo, i jedno lijepo prijateljstvo. Evo, veličasni Domagoj, niste se prvotno, zapravo vidimo iz vaše biografije, školovali za svećenika. Praktički ste tek kasnije na fakultetu, i to na zadnjoj godini, odlučili da želite ići tim putem. Pa dobro, svaki poziv je specifičan. Svaka osoba može o svom pozivu pričati na svoj način. Ja sam svakako već nakon završene srednje škole imao jednu dvojbu. Je li upisati neki fakultet koji bi bio povezan sa sportom, pošto sam jako volio sport, tada sam se aktivno bavio sportom. A već tada nekako se dogodilo u tim nekim mojim mladenačkim godinama neki možda evo susret sa Bogom, početak nekog molitvenog života, čitanja Svetog pisma, Biblije. I nekako me to privlačilo i onda sam razmišljao, pa bih možda više mogao dati kao, ne znam, profesor tjelesnog odgoja ili možda kao profesor, ne znam, vjeronauka u školi. I ipak me privuklo više to duhovno, s time da uopće nisam želio zapustiti sport, nego paralelno nekako te dvije meni jako bliske stvarnosti voditi. Onda sam upisao 1996. godine Katolički bogoslovni fakultet u Zagrebu sa tom primarnom idejom kao laik. Želio sam završiti fakultet, osnovati obitelj, možda evo, biti profesor vjeronauka ili nešto slično, evo, baviti se time. No onda je započela te neka duhovna borba. Uh-huh. Počeli se postaviti, meni su se počeli rađati ta pitanja, je li bi ja možda mogao biti svećenik. Ja u početku zapravo nisam želio uopće prihvatiti ta pitanja, bojao sam se tih pitanja. Najgore bi mi bilo kada bi me neko možda vidio crkvi pa mi rekao neko, joj, ti bi mogao biti svećenik. Ja bi ga tada ono doslovno zadavio i tak dalje. Nekako bojao sam se toga, no što sam više bježao od toga, to je strah bio veći. I možda je trebalo nekoliko godina da u molitvi uopće kažem Bogu, pa dobro Bože, ako ti to želiš, neka bude. E, taj neka bude mi je bio užasno zahtjevan i težak. Aha. Inače, mislim da je nama u životu uvijek teško reći taj neka bude. Obično mi imamo naše planove, vizije i to, pa bi mi voljeli da Bog to, ono, da to blagoslovi i potapša. A onako, evo, mislim da je to bila jedna vrijeme borbe, jednog vrijeme možda i umiranja. I onda kako sam tako molio, dobro, pa ako je to tvoja volja, neka bude, pomalo je dolazio nekako i mir u moje srce. I to mi je onda možda bio znak da bi to bio poziv koji je za mene. Uh-huh. Predstavili ste mlađe generacije svećenika, a posebno ste se istaknuli u radu s mladima. Što ste konkretno radili s mladim vjernicima? Je li vam to iskustvo, kako bi rekla, svjetovnog života prije ređenja? Dakle, bili ste mladi čovjek koji je dakle, uživao i konzumirao sve što vole mladi, što bi se reklo. Je li vam to pomoglo da dođete do njih na bolji način? Pa svakako je, zato što sam kao mladi student i tako bio jako aktivan u različitim i župnim zajednicama, molitvenim grupama i tako. I onda sam, puno puta sam, kad sam bio u crkvi, ono sam se uhvatio, često sam to zamišljao kako bi ja propovjedao, ne znam, kako bi ja vodio neku katehezu, kako bi ja vodio neku formaciju. I baš zato što on nekako, evo, dijelio sam to s mladima i one stvari koje nam nisu bile možda baš uvijek lijepe i dobre u crkvi, mislim da mi je to pomoglo da onda i sadržajem sam se mogao približiti mladima onim stvarima koje su im važne i interesantne. Puno smo radili s mladima od različitih formacija, animatora mladih, od duhovnih vježbi, ljetovanja, volontiranja. Zapravo, ja mislim da postoji samo jedan najvažniji recept u radu s mladima, a to je prisutnost. I to je ono zapravo što nama danas nedostaje. Mi cijelo vrijeme kao da delegiramo neki
odgoj. I mislim da je to problem i suvremene obitelji i roditelja, oca i majke, gdje se jako puno radi. Jednom prilikom, nema veze, ali moji prijatelji imaju neku firmu koja radi sa djecom, sam u predškolskom odrastu i tako dalje. Onda sam sa jednom prilikom su oni napravili tečaj gdje, ne znam, djecu uče voziti bicikli, ne, i tako dalje. Ja sam njima rekao, pa super mi je ovo, jako mi je drago da imate veliki broj i djece koja pohađaju taj tečaj, ali malo mi je to čudno. Pa zar ne bi tata trebao naučiti voziti dijete bicikli? To zašto sve stvari negdje delegiramo nekim profesionalcima? Ne? I nedostaje nam zapravo, jel, po tom maksimum nemamo vremena, nedostaje nam zapravo da budemo sa ljudima. Gledajte, Isus je bio sa svojim učenicima 3 godine. Učenici su ga stalno pratili, bili su s njega. I što se dogodilo na kraju? Evo, u velikom tjednu smo, opet su ga i zatajili i nisu mu vjerovali i prestrašili su. A mi danas imamo očekivanja, pa tako i u crkvi, ne znam, imat ćemo jednom tjednu vjeronauk sa prvopričesnicima, sa krizmanicima i sad će oni biti najbolji vjernici. Ma neće biti, evo, dajemo im nešto malo, ali zapravo ako želimo baš onako neke i plodove, onda je važno da se bavimo s ljudima, da budemo s njima, da budemo prisutni, da živimo s njima. A nije to uvijek jednostavno. Dakle, to je u svim odnosima bitno. Tako, dakle, ni prijateljstvo, ni partnerski odnos, ni roditeljstvo bez odnosa, bez vremena koje odvojimo neće egzistirati. Vidimo da ste na svom duhovnom putu diplomirali kod profesora Tomislava Ivančića, koji je bio jedan od najvećih autoriteta, omiljeni profesor. Bavili ste se zapravo temom hagioterapije, što je zapravo neka vrsta kao iscjeljenja molitvom, ako se dobro sjećam. Dobro, evo, profesor Tomislav Ivančić je bio naš profesor na fakultetu i dekan fakulteta. Ja sam volio profesora i bio sam jedno vrijeme i u molitvenoj zajednici koju on imao i sa studentima i tako. Ono što, 3 bi stvari možda istaknuo kod njega, kod njegovog života. Prva stvar, mislim da je on bio, imao je dar ili milost, bio je pravi evangelizator. Što to znači? On je znao kroz svoje seminare, kroz svoje propovjedi i tako dalje, pristupiti ljudima i malo po malo voditi ljude do iskustva susreta s Bogom. Znači, pomogao je ljudima da dožive tu najveću zapravo vjersku istinu, da je Bog živ i da ih Bog ljubi. Druga stvar koja mi je jako lijepa kod profesora je bila ta što je bio jako otvoren za sve. Puno puta se obraćao i na svojim seminarima i ateistima i ljudima koji ne vjeruju i nije ih ni malo, ne znam, podcjenjivao ili nešto drugo, nego pokušao je kroz vrednote koje žive i ateisti žive određene vrednote zapravo progovoriti o Bogu. I treća stvar, ovo koju ste napomenuli, on je zapravo primijetio da je čovjek isto tako duhovno krhak, ranjen i da se čovjek isto može duhovno razboljeti. To je jako velika istina. I zato je on pokrenuo zapravo tu čitavu svoju jednu priču duhovne pomoći, hagioterapija, više bi bila tu neka duhovna pomoć nego duhovno iscjeljenje. Uh-huh. Jer kad govorimo o iscjeljenju, onda uvijek to možda, ja mislim da je tu problem da shvatimo vjeru magijski. Uh-huh. Znate ono, sad ja imam neku poteškoću, neki problem, trebam neki napraviti duhovni magijski ritual i onda ću se ja iscijeliti, onda ću ja biti bolji. I to su neka ekspresna rješenja koja ljudi često traže, pa čak i kod nas kad svećenika dolaze. Uh-huh. Ono, ljudi dođu sa nekim životnim problemom i sad očekuju da si ti neki čarobnjak, mag, guru, pomolit ćeš se, položit ćeš ruke na tog čovjeka i sve će biti dobro. Čitava jedan kompleksnost života je došla sa tim problemom. Duhovna pomoć ili duhovno praćenje osobe zapravo znači da se pomalo čovjeka prati, da čovjek može izreći ono što ga muči, da se možda i vidi povijest jednog čovjeka, ali zapravo da se ne zadržimo na toj povijesti, jer to je jedno sudbinsko područje koje ne možemo mijenjati. Naša povijest je takva kakva je. Možemo je prihvatiti, zavoljeti, ako je nešto bilo pogrešno, možemo je predati Božjem milosrđu, ali onaj prostor koji ja mogu, gdje mogu nešto učiniti, to je ovaj prostor sada. Ja sada mogu učiniti dobro djelo. Ja sada mogu reći dobru riječ. Ja se sada mogu s nekim pomiriti. Nažalost, puno ljudi živi u ranama iz prošlosti. Neko nas je povrijedio, to nas jako zabolilo i mi se stalno vraćamo u to područje. I nije jednostavno i nisu ljudi krivi zbog toga, nije ih jednostavno pokušati pomoći im da ostave
nekako tu prošlost, da je zavole, ali da sada donose dobre odluke. I profesor Ivančić je puno radio upravo na toj jednoj duhovnoj pomoći, duhovnom praćenju ljudi, što mislim da je itekako izazov i za crkvu danas. Jedan od najvećih izazova za svakog čovjeka je oprostiti i pomiriti se, znači zaboraviti loše stvari. Zašto je to tako teško? Pa zato što nas boli kad nas neko povrijedi. Uh-huh. Osobito nas boli kad nas povrijedi neka draga, ljubljena osoba. To je prva stvar. A druga stvar, svi mi imamo potrebu biti voljeni. Evo, na primjer, da vi sada, nakon ove emisije, susretnete 10 gledatelja. I 9 gledatelja vam kaže, ova emisija mi je bila odlična, super mi je bila, gost je bio dobar i tako. A jedan gledatelj vam kaže, ništa vam nije valjala emisija. Di ste našli ovog gosta? Uh-huh. Ništa nije dobro. Što biste zapamtili? Pa evo, ta negativna informacija puno jače odjekne nego pozitivna. I ta negativna informacija bi se toliko povrijedila možda, što je sasvim normalno, da bi o tome razmišljali još danima. Ne onda onih 9 dobrih komentara. To je evolucijski, da pamtimo loše stvari više nego dobre. I zato je nama i teško oprostiti, jer nas je to povrijedilo. Imamo jednu ranu. I mislim da ljudi možda i mi nismo to dobro označili, to izrekli, što zapravo znači oprostiti. Jer neki ljudi se bune. Pa ne mogu ja oprostiti kad me neko tako duboko povrijedio. Oni misle zapravo da oprostiti znači zaboraviti na ono što se dogodilo. Mislim da se radi o nečem drugom. Kada me neko povrijedio, onda mi je on nadao neku ranu. Ne znam, porezao sam se. Ta rana krvari, jel tako? I ta rana me boli. Ali, ako ja neprestano diram tu ranu, njom se bavim, ta rana nikad neće zacijeliti. Ona će dalje krvariti. Oproštenje u biblijskom smislu zapravo znači dopusti i Bogu i sebi, da ta rana zacijeli. Uh-huh. Ona neće nikada, ona neće nestati. Uvijek kad pogradeš tu ranu, značeš da se to dogodilo, ali neće više krvariti. Bićeš slobodan. I u tom smislu zapravo, opraštanje zapravo te loše situacije, toga što se dogodilo, zapravo znači ono darovanje Bože tebi, tvom milosrđu, ti stani. Ja ipak želim živjeti, ne želim se stalno vraćati na tu pogrešku. Ali to je opet povezano sa zapravo iskustvom da smo ljubljeni. Znate, na onom mjestu ima u Evanđelju, kaže Isus, ako te neko udari po desnom obrazu, okreni mu i lijevi. Onda se ljudi pitaju, pa kako to? Ako te neko udari po desnom, okreni mu i lijevi. Ali ako malo bolje razmislimo, ja sam dešnjak, ako bi ja nekoga želio udariti, ošamariti, ja ga ne bi ošamario po desnom obrazu, kako Isus kaže, nego po lijevom. Uh-huh. Udariti nekoga po desnom obrazu bi bilo ovako šamar, ono, zidarska se kaže. Onako, to je više neko podcjenjivanje. Uh-huh. Podcjenjivanje. Kao da, ma kaj, ti ništa ne vrijediš, ti nemaš nikakvog smisla i tako dalje. Kao da Isus kaže, ako ti to neko kaže, ma ti ništa ne vrijediš, ti si bezvezan i tako dalje, okreni mu i drugi obraz. Nije taj čovjek mjerilo tvoje vrijednosti. Uh-huh. Ti si vrijedan zato što si ljubljeno Božje dijete. Nitko ne može mjeriti tvoju vrijednost. Pa što onda ako svi kažu da ništa ne vrijediš? Ti si vrijedan. I zato opraštanje ima puno veze zapravo sa tom jednom ljubavlju prema sebi. Neko me povrijedio, naneo mi je nešto, neku ranu. Ali Bože, ja znam, ja sam od tebe ljubljen. Ja sam tebi važan. Ja sam dragocjen kao čovjek. I zbog toga mogu krenuti dalje u život. Da, to sve pod pretpostavku da imamo neki vjerski život, da imamo već neki duhovni kapacitet kroz takva iskustva, ali nažalost mnogi to nemaju i tako hodaju ranjeni po svijetu. I da se razumijemo, nije to jednostavno. Ja super pričam o tome. To je isto dobra teorija. Kad me neko povrijedi, isto samo ne osjećam se baš dobro. Mislim da se naučimo opraštati kroz život, da je to jedan proces. Bliži se najvažniji crkveni blagdan. Ponekad se čini da su Veliki petak i Velika subota pomalo zapostavljeni zbog Uskrsa, jel? Koji je ono, najveći blagdan. Je li moguće spoznati taj misteri Uskrsa bez ulaska u misteri križa i muke zapravo koje je Isus prošao? Pa naravno da nije. Veliki tjedan je zapravo jedna cjelina. Za nas ono kršćane je jako važno razmatrati o velikom četvrtku i posljednjoj večeri, velikom petku, suboti, uskrsnuću. Rekao bih da naši vjernici osobito vole veliki petak,
tada u obredima Velikog petka imamo onaj prekrasan liturgijski čin klanjanja križu u neka dobra, lijepa, stara vremena i ljubili smo križ. Naravno, sad to ne sada, možemo zbog epidemije. Naravno da to sada ne možemo činiti, ali zapravo u Velikom petku mislim da ljudi nekako mogu u Kristovom križu prepoznati svoj križ i svoju muku i svoju patnju. I zato naši vjernici jako vole i pobožnost križnog puta, jer zapravo svaka postaja križnog puta se jako možemo iščitavati na život. Gdje sam ja to osuđen? Kada sam ja to nekako pao? Gdje je meni neko pomogao kada mi je bilo teško? Gdje sam ja nekoga utješio kao Veronika? Gdje sam negdje bio priboden na križ? Gdje, 12. postaja kad Isus umire na križu, gdje je meni neko ko mi je drag možda umro, gdje ja moram umrijeti svojim životu. Tako da ja bih rekao da naši vjernici, ne smijemo ih podcijeniti, razumiju Veliki petak, vole Veliki petak, ali zapravo za nas je uvijek Kristov križ znak Božje ljubavi. Bog je nas toliko ljubio i poslao svoga sina ne da sudi svijet, nego da se spasi po svijetu i križ je zapravo za nas znak već uskrsnuća. Jer on govori da smrt nije kraj, da je uskrsno jutro blizu. Evo, bez obzira na to što kažete da naši vjernici štuju i razumiju Veliki petak, ipak živimo u društvu koje promovira lakoću, ultimativni užitak. Ljudi zapravo teško prihvaćaju svoje križeve, nerado ih nose. A povijest nas zapravo uči da nikad nije bilo lako. I da zapravo svaki ljudski život mora imati svoje trpnje, svoje žrtve, svoje križeve. Kako komentirate tu činjenicu da nikad nismo imali veći standard, a opet s druge strane nikad nismo živjeli u većem strahu, promovirajući zapravo tu potrebu da budemo vječno sretni, ultimativno zadovoljni u ovom sadašnjem životu? Ako malo pogledamo ljude, istinski sretni ljudi nisu ni oni koji su samo zdravi, koji su bogati, koji su uspješni. Tko su sretni ljudi? Sretni ljudi su oni koji su zahvalni. I koji znaju biti ono zahvalni u nekim najmanjim stvarima. I utopija je zapravo razmišljati o tome da će naš život u jednom trenutku biti savršen i da u njemu neće biti nikakvih poteškoća i problema. Evo, korizma je vrijeme od 40 dana. U biblijskom smislu broj 40 je oznaka jedne čitave generacije, jer je izraelski narod hodao kroz pustinju 40 godina. I zapravo, a znamo da je ono i đavao kušao Isusa u pustinji, i time kao da Biblija želi reći vrijeme kušnje, vrijeme poteškoća će trajati čitav jedan život. Nikada nećemo biti potpuno mirni. I mi sada isto tako jako želimo, i to je normalno, da prođe ova pandemija. Jako, sigurno nas je potres sve potresao i sigurno želimo da se konačno zemlja smiri, da više se ne trese. I smirit će se to, vjerujemo. I pandemija će proći. Ali vrlo brzo će doći neko novo iskušenje, neka nova prirodna nepogoda. I živjeti u nekoj iluziji da se ništa neće dogoditi je pogrešno. Nego je smisao života zapravo u tome da prihvatim to što se dogodilo, neku tešku situaciju i da joj dam dublji smisao. I u najtežim kriznim situacijama zapravo mogu prepoznati neku priliku, jel tako, za rast i mogu biti zahvalan. I mislim da je zapravo ta zahvalnost i pronaći mjesta u životu gdje trebam biti zahvalan za nešto put i u sreću i blagoslovljen život. Dakle, zahvalnost kao zapravo prva neka osobina koju moramo posvijestiti i njegovati. Prve Isusove riječi nakon uskrsnuća, kako nas uči Sveto pismo, bile su mir vama. Kako tu poruku trebamo čitati i razumjeti u današnjem vremenu? Zašto je taj mir toliko važan i zašto je taj mir toliko teško naći? Inače, kad gledamo evanđelje, uvijek vidimo da je Isus baš govorio, prepoznavao je potrebe svojih učenika. Zašto je prva Isusova uskrsna riječ mir vama? Pa zato što su učenici bili preplašeni. Zatvorili su se nakon, pa oni su vidjeli, iz daljine su pratili što se dogodilo s Isusom, pratili su njegovu muku, razapinjanje. Bojali su se za sebe, bojali su se za svoj život. Znamo da je Petar zanijekao Isusa iz straha
da i njega možda onda ne osude. I uskrsli Isus dolazi i kaže mir vama. Kao da želi im pomoći u tom njihovom strahu, u toj njihovoj zatvorenosti. I u tom smislu možemo reći da Bog uvijek prepoznaje naše potrebe. Često čitamo u Evanđelju da Isus pogledao narod i sažalio se nad narodom. Mi je to prekrasno. Naš Bog je sućutni Bog. Nije neki tvrdi Bog. Nije neki Bog koji će evo tako riješiti naš problem, a da nema odnos sa nama. Naprimjer, kad u Evanđelju vidimo da Isus liječi gubavca, na koji način ga on liječi? Da ga dodiruje. On je gubav, on je zarazan. Na taj način preuzima gubu na sebe. Mogao ga je, ne znam, ozdraviti viskom ili pogledom ili ne znam kako to danas, ne znam, guruji čine. Ali ne, dodirom. Jer je pun empatije, pun ljubavi. I zato zato taj uskršnji pozdrav, mir vama, jer su učenici prestrašeni. Ali onda opet kaže, nakon toga ako čitamo Evanđelje, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, a vi sad idite, darujte taj mir. Evo, ja mislim kada govorimo o miru, općenito... Koliko je taj mir zapravo evo, teško naći? Upravo to. Mi svi želimo mir. Želimo mir u svom srcu, u svom životu, u svom obiteljima, ali nema mira bez toga da ja darujem drugome mir. Da ja budem mironosac. Znači, mir nije neka teorija. Gledajte, ne postoji idealna obitelj. Ne postoji sveta savršena obitelj u kojoj se nekad neko s nekim ne bi posvađao, poriječkao i tako dalje. Ali koja je sveta i savršena obitelj? Pa ona u kojoj znam reći, žao mi je, oprosti. Mama, tata, možda sam te povrijedio, bio sam grub, ili suprug, supruzi, bio sam grub, nisam bio fair, nisam. Hajmo razgovarati. Želim te čuti, želim s tom razgovarati. E to su obitelji u kojima raste mir. Jer se trudimo, jel tako, jel nam je stalo. A nema obitelji u kojima će biti mir samo u tome da ja želim mir, jel tako, i da se poštivaju samo moja prava. Ne. Da. U ovoj emisiji volimo razgovarati o vrijednostima koje nadahnjuju živote naših gostiju, ali pitamo i vaše prijatelje koje su vaše vrijednosti, koje su vaše vrline. Sad ćemo pogledati našu rubriku Dvogled koju je pripremila Kori Maričić, pa ćemo nastaviti razgovor. Domagoja sam upoznao dosta davno. Mi smo bili tu ekipa iz susjednog kvarta. Mi tu koji smo bili aktivni u Župi Svete obitelji. Oni su bili aktivni u Krista Kralju. Prvi dojam je bio da je to onako Niki Fakin, sportaš, pa možda i onako vođa. Kao student sam još znao odlaziti na utakmice svećeničke nogometne reprezentacije, a Domagoj je već bio redoviti igrač, standardni igrač reprezentacije. Ja sam ga gledao s divljenjem. Mislim da je već bio u pastoralu mladih i bio je onako poznat svećenik, mladi su ga voljeli. Mi smo u stvari se počeli intenzivnije družiti kada smo oformili jednu ekipu za putovanja. Najčešće smo odlazili na nekakva nogometna prvenstva, hodočašća. I to je nekako preraslo u jedno iskreno prijateljstvo. Benefiti su u tome da je čovjek kao čovjek tu uvijek za tebe. Evo. Mi smo cijelo vrijeme zapravo već bili u kontaktu, igrali nogomet, tad sam ja već bio svećenik. Tad je on imao jednu duhovnu obnovu na kojoj sam ja nakon toga imao potrebu razgovarati s njime osobno, nekako u četiri oka. I tu se nekako dogodila jedna blizina. I tu je započelo jedno dublje prijateljstvo evo, koje smo nastavili imati. Kad čujem ime Domagoj, prvo što mi padne na pamet je svjetionik, jer on privlači druge. Najčešće mi padne na pamet Biblija, sport i tak neke stvari koje se vežu uz njega. Divim se njegovoj odluci da posveti svoj život drugima. Njegovoj upornosti. Nikad ne odustaje. Zna živcirati kada imamo neke sastanke, zna biti nemirna duha. Već nakon par minuta gleda mobitel, meškolji se, ustaje, odlazi iz sobe. Zna živcirati kad malo zafitili previše određene projekte, planove, želi dovesti do savršenstva. Domagoj je vanserijski svećenik. Po tome što je originalan. Nije ukalupljen. Po tome što nama koji se trudimo biti što bolje u vjeri, on nam je jedna nada da taj cijeli put ima smisla.
njegovo najveće postignuće bi moglo biti? Što je iz nekog, ajmo reći, kvartovskog Fakina prerasao u jednog izvrsnog govornika i kvalitetnog upravitelja i menadžera. Biblijske kave, duhovne kave, kako on kaže, gdje ljudima kroz Božju riječ približava evo jednu duhovnost. Mladi ga obožavaju jer je blizak njima, otvoren, prihvaća ih. Prva stvar koju je napravio tu kad je došao u našu župu je otišao je na školsku i upoznao se sa mladima, odigrao partiju nogometa s njima. Mladi ga obožavaju zato što je upravo originalan i jednostavan. Ima vremena za njih, voli ih slušati. Potpuno običan čovjek je po tome što voli Dinamo. Voli Luku Modrića, voli Ivicu Kostelića. Ljudi misle da su svećenici neki nadljudi ili da imaju neke specijalne moći. On ima sve iste probleme koji svi mi i sam se bori s njima. Kad bi uživo popio kavu s Bogom, prvo bi mu rekao: "Di si, stari prijatelj? Pa zašto, Bože, toliko se hrvatsko tlo trese?" A onda bi ga poznao da zajedno odigraju partiju nogometa na školskom. Prošeću i otrče jedan krug. Da nije odabrao svećenički poziv, vjerujem da bi imao veliku obitelj i dobru i dragu ženu. Siguran sam da bi odabrao nešto gdje bi mogao služiti drugima, a vjerujem da bi to bio obiteljski život. U slobodno vrijeme on najradije čita knjigu, priprema duhovne kave, bavi se nekim sportom, trči, pogleda utakmicu, prošeta, pa i vjerojatno sluša neku dobru muziku. Ne podnosi kad se netko ne drži dogovora ili ga izigra. Ne podnosi kad izgubi u nogometu. Od svećeničkog bi poziva odustao? Stvarno ne znam kad. Evo, mislim da ga to ispunjuje i da je jako sretan to. Jedino ako bi postao izbornik Hrvatske svećeničke nogometne reprezentacije. Ali tad bi ostao svećenik. Ja mislim da je Domagoj definitivno u svom filmu. Zove se Služim Bogu i ljudima. Bože, evo tu sam, takav kakav jesam i trudim se dati najviše od sebe. Mislim da bi ga najbolje oglumio Špiro Guberina. Ali pošto njega više nema, Tom Cruise ili Brad Pitt? Goran Višnjić ili možda onaj glavni lik iz Narkosa, Pedro Pascal. Posljednja rečenica u tom filmu bila bi: Hasta la vista in heaven. Dugi, čujemo se, moram ići, čekaju me. Vi sami dolazite iz velike obitelji. Do svoje 25. imate 9 braće i sestara. Mm-hmm. I do svoje 25. živjeli ste, dakle, kao što ste rekli, poput običnog mladića. Odrasli ste u centru Zagreba, bavili ste se sportom, rukometom. Jeste li sada, kada ste već, evo, 20 godina, dakle, u službi, je li imate nekad onako kušnje? Je li razmislite o tome što bi bilo da sam možda krenuo nekim drugim putem, da sam imao obitelj? Kako vam, recimo, takve teme padaju? Sigurno za mene, kao za većinu ljudi, vjerujem, ali za mene osobno obitelj je velika vrijednost, najveća vrijednost. I, mm-hmm. Evo, i odgojen sam u jednoj velikoj, lijepoj obitelji i sigurno da je u tom nekom mojoj traženju i poziva, borbi oko poziva, uvijek je to bila pitanje hoću li moću, odnosno neću moći imati svoju obitelj. I to je jedna poteškoća i možda u svećeničkom životu, zato ja, a ja tako vjerujem i moja braća, svećenici, uvijek tamo gdje jesmo nastojimo graditi obitelj. Naša župa, naša zajednica, mjesto gdje služimo je naša obitelj. Želimo nekako to graditi. No sigurno da, budimo realni, sasvim je drugačije kad imaš neku osobu koja tebe osobno voli. Nerijetko mi svećenici imamo puno ljudi koji nas voli. Svima smo dragi, ali baš neko osobno da te voli. Nekoga da osobno možeš zagrliti i tako dalje. To je nešto što je možda jedna i patnja, jedno umiranje, jedna poteškoća, jedan nedostatak u našem svećeničkom životu koje nastojimo kroz nekakvu molitvu, razmatranje, predanje darovati Gospodinu. Ali mislim da su ti osjećaji normalni, da te osjećaje trebamo priznati sebi. Puno puta krstim djecu mojih prijatelja i uvijek se pitam kako bi bilo da ja imam svoje dijete, da sam ja, jel tako, otac i tako dalje, kako bi meni bilo u braku. Onda mi prijatelji kažu,
pa ću, jako ti je dobro. Molim te, nemoj, kao super ti je, nemaš pojma. Dobro si izabrao, tako oni se malo tako se zezamo. Imam osjećaj da smo nekad oni meni ljubomorni u nekim stvarima, a nekad sam ja njima ljubomoran. Da, ovi koji su u braku, oni vam kažu, dobro si izabrao, da. Super ti je. Međutim, i taj svećenički poziv je onako nadahnjujući, to je zapravo poziv, vi ste uzor ljudima, na neki način ih inspirirate. Što vam je to donijelo? Bavili ste se i leadershipom, zapravo mnoge stvari vas zanimaju. Leadership, pa hagioterapija, pa Viktora Frankla proučavate, logoterapija. Da. Dakle, puno stvari vas interesira, ali recimo, kakav mora biti dobar svećenik danas? Da, liderstvo je jako, po mom mišljenju, jako važna danas stvar, jer o dobrim, kvalitetnim liderima jako puno toga ovisi. U svom pozivu uvijek sam se bavio nekim velikim organizacijama gdje sam morao voditi puno ljudi i stvarno tu sam se susreo sa prekrasnim ljudima koji su mi pomogli. Želio sam učiti kako voditi ljude, kako komunicirati, kako delegirati zadatke, dakle da ne trebam ja u svemu voditi. I zapravo u tom nekom svom traženju završio sam i određene tečaje kršćanskog liderstva, jer zapravo Biblija je prepuna lidera. I Biblija prepuna lidera koji su radili fantastične stvari. Ali ono što je jako važno, Biblija je prepuna lidera i koji su pogriješili. Koji su, vi imate jednog kralja Davida koji je pobjedio Golijata, koji je činio velike stvari, a onda je i pogriješio, učinio nešto što nije dobro. I baš zapravo Biblija je toliko realna knjiga o liderstvu, ne? Ali ono što uvijek Sveto pismo govori o liderstvu, da je to služenje. I meni je to najvažnije. Isus, znate, možete biti lider na dva načina. Da imate poslušnike, one koji će vas slušati iz autoriteta, jer kad vi postanete lider ili neki direktor ili, ne znam, ministar ili premijer ili biskup ili župnik ili svećenik, vi imate autoritet. I jedan dio ljudi će vas morati slušati zbog tog autoriteta, jer vrlo lako im možete zaprijetiti otkazom ili nešem drugim. I onda imate poslušnike koji će vas slušati, koji će vam cijelo vrijeme govoriti ono što se vama sviđa, a koji nikad neće biti iskreni prema vama. Isus nije imao poslušnike, Isus je imao sljedbenike. On je bio vođa i imao je one koji su ga slijedili u slobodi. Puno puta je svojim učenicima rekao, želite li otići? Ako želite, možete. Sloboda, nenavezanost. I to je zapravo uzor za mene pravog lidera. Onaj koji nekako ide, koji vodi, koji prati ljude u slobodi, koji razgovara, koji ne nameće, ali ima jasan cilj. Zna što želi. Radišan je. Predan je. Prvi je među svima. Prvi je među jednakima. Mislim da Papa Franjo jako naglašava to liderstvo. Osobito na jedan veliki četvrtak jako je lijepo rekao svećenicima. Kad ste pitali kakav svećenik treba biti danas, nije jednostavno danas biti svećenik. Jako je zahtjevno. Zbog čega? Puno je više iskušenja, puno je više očekivanja. Svi očekuju od svećenika da bude dobar, savršen, svet i tako da. Svećenik isto samo čovjek koji je krhak, koji je slab. Mogućnost da se primijeti neki tvoj pogreška, neki tvoj grijeh je danas puno veća, jel tako? Da, doba da društvenih mreža. Upravo to. I da se razumijemo, ako ćemo glumiti u tome da nikad nećemo pogriješiti, ne, mislim da zapravo onda danas najviše ljude cijene tu jednu autentičnost i to da vide da ti je stalo. Da ti je stalo do tvoje sržupe, do tvojih ljudi i tako dalje. I to Papa Franjo jako povezuje da zapravo pastir treba imati miris stada. Drugim riječima, da bude sa svojim stadom, da ima taj miris njih, a ne da bude neki pastir iz fotelje ili koji dirigira sa svojim stadom. Evo, lagano smo došli do kraja emisije. Dakle, evo, pred nama su ti najveći dani kada se propitujemo, kada promišljamo. Koju bismo mogli poruku reći, evo, u ovoj godini koja je iza nas, u nadi da će ova koja dolazi biti bolja, kako ljudi da se utješe, kako da nađu mir i spokoj? Pročitao sam jednu dobru knjigu, preporučujem je, koja nosi naslov Gdje je Bog u vrijeme koronavirusa. Jedan britanski znanstvenik piše jako lijepo. I onda je rekao 4 stvari za kršćane u vrijeme
koronavirusa. Prva stvar je rekao slušati upute. Tako, mislim da trebamo biti poslušni prema onome što se govori i tako dalje. Ali druga stvar je zadržati pravu perspektivu. Ne biti samo navezan ono što je loše, ne sad iščitavati sve ono, pratiti svaki dan broj zaraženih, broj onaj, to je prisutno, to trebam, ali ipak imati malo dublju, širu perspektivu. Širu sliku, da. Treća stvar, služiti bližnjima. Zanimljivo je da se kršćanstvo najviše raširilo po Evropi tada i po svijetu, baš u vrijeme velikih kriza. U 3. stoljeću je u Rimskom carstvu vladala kuga, koja je smrtonosna bila za mnoga gradove države i kršćani su tada bili oni koji su pomagali, koji su služili onima koji su gubavi. Prva stvar i druga stvar, kršćani nisu gubu predstavljali kao Božju kaznu, nego kao priliku, kao dar za nešto dobro, za spasenje. Ja bih rekao da ovo baš vrijeme pogodno za služenje i četvrta posljedna stvar, misliti na vječnost. Nismo mi gospodari našeg života i Bog nam je darovao život, darovao nam ove ljude, ali nećemo tu biti uvijek. Postoji još nešto ljepše što je Bog za nas čuva i u ovom slavlju Uskrsa isto trebamo nekako pomisliti, stvoren sam za vječnost. Eto, neka tako bude. Došli smo lagano do kraja emisije sa ovim porukama. Ćemo i završiti. Hvala vam na gostovanju u emisiji, u svom filmu. Nadam se da su i vjernici i oni koji su manje vjernici, odnosno ateisti, dobili lijepe poruke za nekakav mir, spokoj u ovim danima koji su pred nama. Evo, velečasni Domagoj, hvala na gostovanju u emisiji. Hvala i vama što ste me pozvali. Evo, i srdačan pozdrav i sretan Uskrs svim poštovanim i dragim gledateljima. Hvala vama. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju U svom filmu. Naš gost je bio velečasni Domagoj Matošević. Budite s nama ponovno u isto vrijeme, u utorak.